Komušanske vojne i 111. brigade iz sve KBO-a Herceg-Bosne. Pozdravljam vas i drago me da vas vidim ovdje u broju. Nekoliko razloga za to, da ne bude ovo samo fraza. Drago mi je, to je dokaz da naša borba Komušanske vojne i svih institucija hrvatskog naroda, općine Teslić Komušna, koje smo proveli zajedno, nije bila nezamijećena i da je to vaš dolazak ovdje potvrđuje da smo mi svoju ulogu dosta dobro i kvalitetno odradili. Zbog toga vam se još jedan puta zahvaljujem i želim vam, pošto vas ima puno ovdje koji ste prvi puta u Komušnu, mnogo vas ima koji znate dobro šta je Komušna i što. I prije nego što govorim ovo što sam dijelom napisao, a dijelom ću nešto iz dojmova današnjih ovog dana kroz borbu, želim vam reći nekoliko pokazatelja da znate gdje se nalazimo, u kojem smo prostoru i šta je, kakvo je stanje bilo ovdje prije. A iz natpisa našeg programa, odnosno akademije ovu koju vodimo, znači to je period vezan sa 20. obljetnicom, ali ja moram početi sa 2 godine ranije, 1990. kad su neka zbivanja počela, kad su počele promjene, taj ratni period i onda ovo kasnije što se događalo. Pa vas u tom smislu želim samo informirati da znate, mada je to, ti su podaci dostupni, ali naši ljudi još malo čitali, nije taj podatak toliko ni bitan, osim nama ovdje koji živimo, a to želim da s vama podijelimo. Hrvata u općini Teslić Komušna bilo je, moram statistički je brojka iz službenih podataka, pa ga želim pročitati. U Teslić Komušni bilo 9525 Hrvata, 60.000 stanovnika, većinska općina sa srpskim stanovništvom. Teslić u prijeratnom obliku kakav je bilo, 800.000 četvornih kilometara bilo općina imala površini. To je jedna od većih u Bosni i Hercegovini, a možda i Jugoslaviji, evo sad u Bosni i Hercegovini jedna od većih općina. Pa i po broju stanovnika nije tako malo. Malen je broj Hrvata u odnosu na ovo. U današnje vrijeme, kad se mi danas ovdje nalazimo, od ovih 9500 Hrvata koliko je bilo, u ljetnom periodu, pogotovo u kolovozu mjesecu, kad su godišnji odmori, kada je blagdan Velike Gospe, ima dosta Hrvata. Međutim, kad to prođe, kad se završi u 9. mjesecu, smanjuje se taj broj, da bi u zimskom periodu otprilike 500 Hrvata živjelo na ovim prostorima. Evo vidjeli ste, prošli ste ovim krajem, vidjeli ste ima kuće. U ratnom periodu sve su bile porušene, one se obnavljaju. I to je dobar znak, pored ovoga što nema ljudi koji žive, dobar je znak, Hrvati pokazuju svoj interes, nisu zaboravili Komušnu, nisu zaboravili svoja ognjišta i naravno sukladno svojim životnim i putarima, interesima žive na nekim sredinama, ali interes prema Komušni je ostao i ovo zašto vam govorim, očekujemo i u našoj nekoj perspektivi zajedničkog djelovanja, zaštite Hrvata Bosne i Hercegovine, da imate to na umu i da će nam trebati i vaša pomoć koliko bude mogao pomoći. Ovaj dio je završen što se tiče. Dolazimo do 1992. godine, odnosno, ja moram istaknuti ovdje, 1991. Iako je 1992. godina zvanično proglašeno ratno stanje, čini mi se u 4. mjesecu, početkom 4. mjeseca, naša organiziranje priprema je počela puno ranije. Kao jedan od prvih oblika organiziranja bio je krizni štab hrvatskog naroda općine Teslić Komušna. I taj je formiran u listopadu 1991. Prvi neki zadatak
zadatak, nakon toga je bilo uvođenje seoskih straža. Prvi zadatak koji se može kazati da smo izvršili na čitavom teritoriju općini Teslić u 4 župe bilo je osiguranje mise ponoćke, jer je bilo i najava i nekih informacija, s obzirom da je bilo veliki broj Srba povratnika sa ratišta iz Hrvatske, bilo je neki naznake da će doći do neki nedjelja. I to je prvi zadatak gdje je koordinirano bilo sa jednog mjesta, znali smo sve što se događa u 5 župa gdje su držali mise ponoći. Drugo što nakon toga, znate da je jako brzo nakon toga proglašena Srpska krajina Bosna i država Bosne i Hercegovine, možda sada ne znam taj termin, i naravno da je tada došlo do pogoršanja odnosa između Srba i Hrvata, odnosno Srba i Nesrba. Teslić nije ušao u sastav tada kada je proglašena. Teslić je naknadno donio odluku o priključenju Republici Srpskoj Bosni i Hercegovine. A nisu mogli biti priključeni zato što nisu imali većinu. Srpska demokratska stranka koja je vodila ovaj projekat nije imala većinu u Teslićkom vijeću i jednim dijelom i zahvaljujući 8 zastupnika u vijeću u Tesliću Hrvatske demokratske zajednice. Naravno, oni su naknadno donijeli u travnju i onda je bila prekinuta svaka komunikacija. U pripremi mi smo bili uvezani, a prije i životni tokovi su nas vodili preko Usore i Doboja, Posavine prema Hrvatskoj i tako smo i počeli organizirati obranu. Međutim, ta događanja koja su bila, to su prekinula padom Doboja koje je jako rano u Srbiji preuzeli. Morali smo promijeniti i sve zaokrenuti u drugom pravcu i tada idemo preko Žepča, jer je to bio jedini put koji smo mogli komunicirati i ljudi s kojim smo mogli surađivati. Ne želim sad ovdje isticati ničije zasluge, rat je bio takav kakav je bio. Danas sam mislio govoriti puno više o tim zbivama, međutim, nakon propovedi koju sam čuo od monsignora, kako se zove, glavnom čovjeku sa naših područja, i dosta je toga rekao. Ali želim kazati, vidjeli ste, položili smo vijence na spomen obilježja. Jedan broj imena za koje znamo, za koje je točno utvrđeno da su kao hrvatski branitelji poginuli u ostrovima Bojni se nalazi na tom spomen obilježju. Jedan dio još ima za koje tragamo i ne znamo. I do godine saznamo i sve one koji su nestali, koji se vode kao nestali, teško će biti uspostaviti sa srpskom stranom potpuni mir. Ovo ne ističem kao prijetnju, nego jednostavno kao poziv da učini to što je potrebno da saznamo sve i kad saznamo istinu, onda ćemo biti spremni na potpuno pomirenje i normalizaciju odnosa sa Srbima kako u Tesliću, tako i u čitavoj Republici Srpskoj. I naravno, s obzirom da je ovo javna govornica, želim da to dođe do njih, a vjerojatno će oni čuti i volio bi da na ovakav način protumače i naše okupljanje ovdje i ove poruke koje šaljemo odavde i vaš dolazak. S time bi završio ratni put, ratni period, ne ističući ni naše strahote, ni ono što smo prošli, ni zasluge, ali smatram da je ovo bilo dovoljno da se kaže, a svi mi znamo kako je u tim ratnom